Na prvim smo crtama obrane Hrvatske središnje Bosne blizu Travnika. Još jedan razmjerno miran dan. Ovo su crte obrane Travničke brigade, a za Travničku brigadu s ponosom kažu da nijedna druga brigada nije, kada je izgubila svoje prostore, napose grad po kojem nosi ime, tako brzo prikupila snagu i nastavila borbu za obranu svojih stoljetnih hrvatskih obitavališta kao ova Travnička. Javljamo se sa položaja koje drži Travnička brigada ovdje iznad Putičeva. Ovo su, kao što vidite, veoma dobre utvrde. Ovdje desno je Putičevo, inače hrvatsko selo u Travničkoj općini koje sada drže muslimanske postrojbe. Iznad gore su obronci Vlašića. Rekao smo, ovo je Putičevo selo gdje je do lipnja živjelo isključivo hrvatsko pučanstvo. Danas je ono okupirano. Vidite crkvu Putičevo iz koje danas nemilosrdno biju muslimanski snajperisti. Eto tako i Izetbegović pod firmom unitarne i građanske Bosne i Hercegovine oslobađao Bosnu od Hrvata. Na položajima bojovnici koji mnogi u Putičevu gledaju svoje kuće, tako blizu, a ipak toliko udaljeni od svojih domova. Privremeno kažu bojovnici i nastavljamo razgovor. Zadaća mi je ovdje da čuvamo se od neprijatelja, da čuvam, mislim, na prvom rovu, najopasnijem rovu u ovom drugom sektoru. Kako je danas? Pa danas je to mirno, nije ništa opasno. Ovdje si smješten? Jesu to ovdje na prvom rovu, Zemunci, prva Zemunca i tako. Kakav je mi smještaj? Smještaj, kao što vidite, srednji, ni najbolji, ni najlošiji. Sklonište je primjerno dobro, mislim. A što se tiče kauča i spavanja, stvari ne treba da spavamo, ali... Travnik je privremeno okupiran, ali Travničani se ne predaju. Brane danas i Kreševo, Kiseljak, zajedno sa svim drugima cijelu Hrvatsku središnju Bosnu. Pokazuju nam ovdje i nedavno zarobljeni ratni trofeji kažu. Evo, ovo je zastava, zarobili smo Travnička brigada od Mudžahedina. I ovo neka vide Hrvati, kakva je Alina Džamahirija koju nam on daje i nudi da sa njima živim, ali to nećemo nikad. Ovdje na crti sa dosta ogorčenja govore o svojim, kako ih zovu, foteljašima u Zagrebu, koji tamo stvaraju razne travničke klubove i iz Zagreba im nude suživot s muslimanima. Oni su nam gori od muslimanskih metaka, kaže zapovjednik Robert Tramljak. Neka dođu ovdje ako su Travničani i naravno Hrvati. Ovdje se doista teško živi. Obroci se mjere kašikama. Na prvu crtu evo hrana stiže na konjskim zapregama po bosanskim brežuljcima. Nema naime goriva, pa opet bosansko paripče zamjenjuje tehniku, kao u nekadašnjim ratovima. Jest da je gadno hodat uz rove. Svaki dan topli obrok? Svaki dan topli obrok. Ujutru i za ručak. Kako prevozite? Ovako u rukama, na leđa i kruha, ovo u kantu. I kašiku i od rova do rova. Središnja Bosna unatoč svemu izdržava i drži se. Teško je, ali nitko ne gubi nadu i uvjerenje da je borba ovdje uvjet i opstanka i naravno života. Mnogima eto i na znanje i ravnanje, kažu Travničani. Iz Novog Travnika javili se Smiljko Šagolj i snimatelji Damir Kožul i Krešo Miketa.